Povodom dušnog dana i spomena svih vjernih mrtvih, središnja misa zadušnica za sve hrvatske branitelje i civilne žrtve iz Domovinskog rata proslavljena je u Zavjetnoj crkvi Svete Mati Slobode na Zagrebačkom Jarunu. Svečanu misu predslavio je vojni biskup Monsignor Jure Bogdan. Za kršćansku vjeru vrijednost čovjekova zemaljskoga života je nesumnjiva. No vjera čini još jedan daljnji korak, a to je vjera u zagrobni budući život. Za Kristove vjernike budući život je zajedništvo sa Stvoriteljem, zajedništvo s Bogom. To je život čiji predokus već sada možemo osjetiti u molitvi, u sakramentima, u Božjoj riječi, u životu vjere. Na misnom slavlju sudjelovali su predstavnici civilne vlasti, generali, časnici i pripadnici Hrvatske vojske, predstavnici i pripadnici policije, hrvatski branitelji, predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, obitelji poginulih i nestalih branitelja te drugi vjernici. Svojim pjevanjem misno slavlje uveličala je policijska klapa Sveti Mihovil. Nakon mise, kod spomen obilježja Pieta Croatica, zajedničko izaslanstvo Ministarstva obrane, Ministarstva hrvatskih branitelja i Ministarstva unutarnjih poslova položilo je vijenac i zapalilo svijeće za sve poginule, stradale, preminule i nestale hrvatske branitelje. Biskup Bogdan izmolio je molitvu za pokojne. Kazao nam je kako je posebno doživio jedan trenutak pod ovom svetom misom. Ono što sam na kraju osobito doživio pod ovom svetom misom, naša policijska klapa Sveti Mihovil, dok smo u procesiji polagano odlazili s oltara ovdje kod Pieta Croatica, oni su pjevali divne biblijske retke "Ja sam uskrsnuće i život". Riječi koje Isus izgovorio, plakao je kod svoga prijatelja Lazara na njegovome grobu. I poštovani dragi branitelji, draga braćo i sestre, dragi svi vi koji ovo slušate, gledate i koji se u vjeri kolebate, pitate je li to tako, sumnjate, imate osjećaj nekada da jako vjerujete, drugi put da ne vjerujete, ne bojte se, sve je to ljudski, povučite se u osamu svoje sobe, svoga srca, povucite se pred svetohranište u crkvu, stanite malo, počnite moliti. Govorite bićem, ne jezikom, nego srcem, osobom, razumom, svome Bogu što, ono što znate. Ako ne znaš ništa, vjerujem, pa znaš se prekrstiti. Pa znaš molitvu Oče naš. Pa ako ne znaš ni to, pa znaš samo ponavljati Oče naš, Oče naš. Vidješ, nakon izvjesnog vremena, ovo nije autosugestija, Bog će, koji je tako blizu tebe, koji je u tebi, ući u tvoje srce, dat će ti snagu, otvorit će ti perspektivu i ti ćeš svoj pogled usmjeriti prema vječnosti. I mi tugujemo za svojima koji su otišli prije nas, mi ćemo doći k njima, oni nas čekaju. A ovdje kupimo kartu za nebo, živeći kršćanske vrline, živeći svoju vjeru u svakodnevnom životu, tu nas je, gdje nas je providnost postavila da živimo i djelujemo. Svetoj misi nazočio je i novoimenovani gospičko-senjski biskup Monsignor Marko Medo, dosadašnji generalni vikar vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj i vojni kapelan na Hrvatskom vojnom učilištu u Zagrebu. Kao vjernici, istaknuo je Monsignor Medo, mi vjerujemo da kraj ovozemaljskog života nije kraj, već početak novog života u zajedništvu s Bogom. Mi svake godine na ovakav način prikazujemo svetu misu i ovo naše zajedništvo za sve naše hrvatske branitelje koji su iz ljubavi prema domovini, iz ljubavi prema cijeloj Hrvatskoj, svakom hrvatskom čovjeku darovali svoj život. A sam Isus rekao da nema, dakle, veće ljubavi od one koja je spremna darovati vlastiti život za dobro drugoga. I to je, već tu se može naznačiti ona vječnost, da ipak postoji stvari, vrijednosti koje nadilaze u materijalno, a to je ona ljubav koja je nesebična, koja se daruje. I to je ljubav koja je slična Kristovoj ljubavi, koja se izručila na križ za svakoga, i onoga dobroga i onoga lošega.
darovala se da bi nam donijela uskrsnuće i život vječni. Uspomena na hrvatske branitelje uvijek živi. Neka im je vječna hvala i slava.